Uz pomoć opštine Zvornik, vlade Tuzlanskog kantona i Federacije Bosne i Hercegovine, svakodnevno se na području ove lokalne zajednice radi na poboljšanju uslova života i sve brojnijih povratnika, pa je tako u toku izgradnja više značajnih infrastrukturnih projekata. U selu Pakljevići u mjesnoj zajednici Drinjača, u koje se vratilo 25 od prijeratnih 90 bošnjačkih porodica, pravi se 3,5 km dug lokalni put koji će im osim bolje veze sa magistralnim putem Zvornik-Vlasenica koristiti prilikom dobijanja donacija za obnovu kuća, jer do sada kamioni sa građevinskim materijalom ovuda nisu mogli proći, a i djeci će biti lakše za odlazak u školu jer do nje moraju pješice, a kada se put završi moći će i autobusi saobraćati. Vrijedni ljudi ovog mjesta ustali, napravili odluku, poveli ovu akciju, a evo, Boga mi im se sada su pomogli i vlada Tuzlanskog kantona, pomogla je vlada Federacije, evo danas i opština nešto daje posebnog materijala, tako da ova investicija po mojoj procjeni je nekih 60.000 maraka žive love, plus rad ljudi, plus angažovanje, izlazi to neki 80.000 maraka. Ova je trasa oko 3 km i 200. Ovo je pobjeda, ovo je jedan novi temelj, ako Bog da za sljedeću godinu za jedan moderni asfaltni put, da djeca mogu ići u školu, da ovaj dio Drinjače i Zvornika bude povezan sa svijetom. On nam znači, puno nam znači. Do sad nismo imali ovakav put. Veza sa Drinjačom? Veza sa Drinjačom, sa Sarajevom, sa Tuzlom, sa svim. Znači, do sada nije mogu izaći ovdje auto ni kamion. Znači, sad može izaći sve i auto i kamioni.